Chi Chuan to je kineska borilačka vještina nastala jednom prije 600 godina u Kini. To je biti, znači, borilačka vještina u zadnjih 100 godina je prilagođena više za zdravstveno-terapeutski pristup i razvijen. Znači, to je skup nekih vježbi koje nam pomažu da se bolje osjećamo, da nam mišići lagano ojačaju. Skup što bi rekli nenasilnih metoda ojačanja. Koliko polaznika trenutno imate? Trenutno ima, kao što ste vidjeli, jako puno, negdje oko 25 nas sada ima. Vježbamo 2 puta tjedno, pol sat vremena i sasvim dobro. Taj cilj se prilagođuje svim dobnim skupinama, a naročito je pogodan za zrelu dob, znači za stariju populaciju. Zbog toga što to su jedan skup tih vježbi koje nam pomažu, znači, gdje smo jako su dobri kod osteoporoze, kod krvožilnih problema, kod oporavka od moždanog udara. Prije godinu i 2 dana smo radili sa klubom žena liječenih od raka dojke, neki tu sad s nama vježbaju, tako da u tim svim stvarima taj chi jako pomaže, što je znanstveno dokazano. Koje konkretne vježbe postoje u tai chi? Koje radite? Tai chi mi radimo formu Yang 40 koju mi radimo, ali osim te tai chi forme radimo i dosta Qigonga, to su vježbe, znači, za jačanje kompletnog zdravlja i energije u tijelu. Radimo 8 brokata, radimo hrpu tih vježbi iz svih elemenata Qigonga. Prilagođena, znači, svaka vježba ima određen dio tijela koji ima namijenjen. Radimo vježbe za jačanje jetre, srca, bubrega i sve tako. Znači, svaki dio tih vježbi ima određen dio tijela koji pogoduje više nego ostale dijelom, a sve su stvari dobre za cijelo tijelo.